Kajakarenje morem sve je popularnije. Naše kajakaše zatekli smo na svjetioniku u Rijeci. Iza njega je već gotovo 100 dana veslačkog staža. Upravo od svjetionika do svjetionika. Namjerava ih, kaže, obići čak 57, te upravo na taj način ukazati na potrebu bolje zaštite tih usamljenih spomenika naše pomorske baštine. Zaljubljenost u prirodu uglavnom je zaljubljenost u ono što nas u njoj ne ostavlja ravnodušnim. Uvijek nas nešto posebno uzbuđuje u njoj, podgrijeva maštu, nameće pitanja. Ploveći u svom kajaku, a to čini već 9 godina, Marko Kovač nagledao se obala isklesanih morskim valovima, nevjerojatne bistrine, mora, špilja. Možda je u ovu zavirio i Odisej. Hridi koje na svojim hrbatima drže svjetionike posebno su ga očarali i njihovom zovu nije odolio. Prošle zime sam krenuo iz Splita i originalna ideja mi je bila proći sve u jednom komadu, što bi mi trajalo 3 mjeseca, ali sam morao ipak podijeliti to na 2 dijela, tako da sam prošle zime prošao svih 32 svjetionika u Dalmaciji, što je trajalo 2 mjeseca, i sada ove zime sam doveslao do 24 svjetionika na području Istre i Kvarnera. Na svjetioniku u Rijeci na Mlaki otkriva nam ovdje na 56. svjetioniku do kojeg je doveslao. Zadao si je obići ih 57. Ostao je onaj najudaljeniji na Palagruži i do tamo će uskoro. Preveslao sam sad u Istri i Kvarneru 480 km, što je otprilike oko 250-260 milja. Prva ruta je bila 1070 km, odnosno otprilike oko 550 nautičkih milja. Veslajući od svjetionika do svjetionika nisu ga zaobišle ljepote niti grubosti mora i neba. Susreti s dupinima, Isuse Bože, jako je blizu. magle, Ništa se ne vidi. noći bez mjesečine. Mora se imati nekakve vještine, orijentacije, čitanje karte, praćenje vremenske prognoze i slušati na kraju krajeva ljude, i isto tako sve to sa iskustvom povezivati i znati kako vas čeka, ajmo reći, more. Razuđenost naše obale i više od 1000 otoka i hridi posjeduju magnetizam kojemu se ne može odoliti. Vesla naprosto sama rade. Vi kad idete odvesati neku otvorenu dionicu ili nešto što je na udaru vjetra, vama je dovoljno par sati samo da prevesate taj dio, a tih par sati može biti mirno između juga i bure, znači ono zatišje i slično, tako da potrebno je samo pričekati taj moment i onda preveslati, i onda recimo otoci naši često rade zavjetrinu. U kajaku nema puno prostora, treba ponijeti odjeću, navigacijski i uređaj za vezu, vodu, hranu. More može zarobiti na nekom nenaseljenom otoku hridi, do kada nikad ne znate. Pa ja uvijek imam hrane od 3 do 7 dana u kajaku, jer ima dovoljno mjesta za sve. A što se tiče prehrane, nisam nešto izbirljiv. Kad bi došao neki svjetionik i gospođa od svjetioničara mi ponudi nešto, ili samo svjetioničari, po 1-2 tanjura ili tako nešto. Dosta svjetionika, nažalost, stoje zaključani ili čak zapušteni, tako da sam onda sam. Tamo gdje ima svjetioničara mi je jako prelijepo, zato što svaki svjetioničar kojeg sam upoznao je osoba na svoj način. Samo 17 svjetionika na našem Jadranu ima posadu. Svojom plovidbom do svakoga kojeg je obišao želio je poslati i poruku. Poruka je ta da stvarno je svjetionik bez svjetioničara, bez duše, ali najgora stvar je u stvari kad vidimo one svjetionike koji su zapušteni, razrušeni zbog vandalizma i slično, tako da bilo bi stvarno super kada bi se, pa čak i možda preko nekih europskih fondova ili slično, napravio nekakav projekt koji bi doveo ponovo svjetioničare ili nazovimo ih čuvare svjetionika, da ponovo budu tamo. Svjetioničara će zateći na Palagruži, svjetioniku sagrađenom 1875. godine, udaljenom od Splita 68 nautičkih milja. I tu će Markova misija biti završena. Nakon što odvesem do Palagruže, onda ću završiti cijelu ovu priču, ali svakako ću ponovo dovesti do nekog svjetionika sa kajakom, da posjetim ponovo te divne ljude koje sam upoznao na lanternama.